Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona od ove školske godine u svim osnovnim i srednjim školama povećava nivo sigurnosti, ali i jača kompetencije nastavnika za prepoznavanje neželjenog učeničkog ponašanja. Mi smo u toku juna izmijenili pedagoške standarde, uveli časodiljenske zajednice u normu nastavnika, s obzirom da nastavnici mnogo rade i u tom segmentu sa učenicima. Također, od sredine augusta se provode stručna usavršavanja s ciljem prevencije nasilja u školama. U Savjetu roditelja Tuzlanskog kantona stava su da odluke koje se donose ne smiju biti deklarativne, nego da se ovom problemu koji je decenijama nagomilan pristupi na pravi način, jednom sistemskom, dubinskom analizom stanja i da obavezno socijalni radnici, socijalni pedagozi ili psiholozi budu uključeni u čitav ovaj proces. Nedavno su na sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona zastupnice Amra Vodeničarević-Nadarević, Silva Banović i Lejla Čebić-Đerzić tražile da se što prije u školama zaposle stručnjaci iz ovih oblasti. Prijedlog nije usvojen. Vjerujemo da je potrebno raditi na prevenciji devijentnog ponašanja kod djece, a ne na liječenju posljedica. To je između ostalog bilo nam ključno o čemu trebamo raditi. Pedagogica Selma Teparić smatra važnim jačanje stručnih službi u školama gdje postoji potreba, ali i kvalitetnije iskorištavanje postojećih kapaciteta. Ja sam recimo ove školske godine odlučila da ću prisustvovati svim roditeljskim sastancima u septembru kako bih dala roditeljima informacije o tome i kako bih čula njihovo mišljenje o tome kako oni to vide, kako oni to doživljavaju. Mjere koje je vlada Tuzlanskog kantona donijela su kvalitetne, a njihovo provođenje pokazat će jesu li i dovoljne, ističu i za kantonalnog aktiva direktora škola. Naravno da svaka škola je usvajanjem ovih mjera i uopšte s ovim dešavanjima osmislila neke svoje interna postupanja u narednom periodu koja uključuju ovo što vi kažete, radi sa učenicima i sa roditeljima, ali i sa nastavnicima. Mjere koje je vlada Tuzlanskog kantona usvojila odnose se još na kućni red, odnosno uvođenje pravilnika o disciplinskoj odgovornosti učenika. Ovi propisi trebali bi biti usvojeni do kraja septembra. Enisa Alibalić, BHT1, Tuzla.